Dakle, ta inicijativa predsjednika zagrebačkog SDP-a ne čudi, ali ono što ste vi u svom drugom pitanju postavili, ja mislim da je došlo vrijeme da Aleksandra Zec dobije svoju ulicu u Zagrebu, ali jednako tako, ne umanjujući uopće to sve zajedno, ja bih voljela da recimo i Đorđe Balašević ima ulicu u Zagrebu. Ali mislim da su u Zagrebu neke teme koje trebamo otvoriti su izuzetno bitne, važne i o njima treba voditi računa ako se i dalje nastavimo baviti promjenom imena trgova, odnosno promjenom imena ulica, a zaboravimo da u Zagrebu ono što imate priliku vidjeti i vi i ja, da s otpadom stanje je ide iz gore u gore, a o prometu da ne govorim, voljela bih da se bavimo, da se u Zagrebu bavimo s time, a da kao jedna pristojni glavni grad dajemo imena ulica onako kako su ljudi pojedini zaslužili, kojim šaljemo pojedine poruke. Eto, hvala.